Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme kad Isus pogleda, vidje kako bogataši bacaju u riznicu svoje darove, a ugleda i neku ubogu udovicu kako baca onamo dva novčića. I reče, u istinu kažem vam, ova je sirota udovica ubacila više od sviju. Svi su oni zapravo među darove ubacili od svog suviška, a ona je od svoje sirotinje ubacila sav žitak što ga imaše. Upravo smo čuli evanđelje koje nam je svima poznato. Još kao djeca slušali smo na vjernauku ovu zgodu iz Isusova života. I mnogi filmovi o Isusu donose upravo ovu zgodu. No rijetki su oni koji pogode pravu bit ovoga ulomka. Ovdje se ne radi samo o Isusovom suosjećanju sa siromašnima. Ako bismo gledali samo tako na Isusa u ovom događaju, kao na onoga koji ima duboko poštovanje, ne samo prema siromašnima, nego prema svima onima koji su bili na rubu društva, a na takvom rubu je zasigurno bila i ova udovica. Upravo nam Luka to opisuje tako što je ona ubacila sav žitak što ga imaše, dakle, ništa joj nije preostalo. No suosjećati ovdje sa siromašnom udovicom ne bi nam puno pomoglo. Svakako da smo kao kršćani pozvani pomagati onima koji su u potrebi. To nam je i odgovornost koju smo preuzeli pristupom u kršćanstvo. Takvu brigu za bližnje nam je ostavio sam Isus. Ipak, u ovom se evanđelskom ulomku ne radi o takvoj brizi i poslanju. Ovdje je naglasak na nečemu drugomu, a to drugo je vjera. Isus promatra prvo bogataše kako ubacuju svoje priloge u riznicu. Uočava kako oni zapravo ubacuju od svoga suviška. Oni su dakle ubacili ono što im i onako nije bilo nužno za život, za preživljavanje. Nisu ubacili ono osnovno, bez čega možda nisu mogli, nego su ubacili ono bez čega itekako mogu. Zatim Isus pogled usmjeruje na udovicu koja ubacuje znatno manji iznos od bogataša, ubacuje samo dva novčića. Iako je to bilo daleko manji iznos nego što su ga ubacivali bogataši, Isus ostaje zapanjen tom gestom i koristi ju kako bi svojim učenicima i svima onima koji su ga pratili i slušali pojasnio što je to vjera. Vjera je u svojoj biti predanje Bogu. I to potpuno predanje, bez računanja. Vjera tako nije samo poznavanje određenih istina uz koje se pristaje. Vjera izričito traži pristajanje srca, osobni stav kojim se pojedinac odlučuje slijediti onoga kojemu vjeruje. Nijedan takav stav iziskuje potpuno predanje. A što označava potpuno predanje nego potpuno vjerovanje onome kojemu se izručuje? Ako se nekome potpuno predajemo, to znači kako nas ne zanimaju nikakve druge brige. To znači kako nismo proračunati. Na kraju krajeva znači kako ne ubacujemo od svoga suviška. Jer oni koji ubacuju od svoga suviška na području vjere, znači da se oni ne predaju potpuno, da ne vjeruju potpuno onome kojemu daju svoj suvišak. Jer da mu vjeruju, dali bi mu sve ono što imaju, sav svoj život, sve ono što oni jesu. Svu sigurnost bi stavili u njegove ruke i njemu se posve prepustili. To čini ova siromašna udovica. Ona daje sve ono što ima, sav svoj žitak. Mogli bismo slobodno reći daje sav svoj život. I Isus uzima upravo tu sliku kako bi pokazao svojim učenicima što je to vjera, te da se, ako žele krenuti za njim i biti njegovi učenici, moraju odreći sve prividne sigurnosti i posve se predati Gospodinu. Jedino se tako istinski vjeruje. A Isus ovo nije govorio samo onima koji su u tom trenutku bili uz njega. On to govori i nama danas. Zato se preispitajmo. Ubacujemo li mi Bogu od svojega suviška ili mu potpuno vjerujemo?